iako je bila zračna distanca 30-40 metara, mislim da ste osjetili aplauze i jedan vrlo pozitivni naboj. Su ljudi shvatili da je vrijeme da se dogodi nova Hrvatska. I neizmjerno sam sretan što sam danas u Ličko-senjskoj županiji, jer mi vezu emocije. Brojne emocije, 2007. godine otvaranje veleučilišta. Od tog trenutka 1700 mladi je diplomiralo, danas 400 studenata. Niz projekata, uključujući onaj koncept povratka i zadržavanja glede demokratske politike mladih. I danas već vidimo, nekolicina nam je rekla da već imaju svoja gospodarstva, svoj biznis i da misle da im daleko bolje živjeti u Lici nego u Zagrebu. To smo upravo izgovorili prije par minuta. Pozdravljamo svakog čovjeka koji ima nešto dobro reći i koji može dati neku sugestiju kako bi Hrvatska bila bolja. Dakle, apsolutno ja i moj tim to pozdravljamo, a što se tiče konačne odluke hrvatskih građana, hrvatskih birača, oni će u svom srcu osjetiti koji su to koji mogu unaprijediti život za običnog čovjeka, koji će štititi interes Republike Hrvatske i koji će definitivno moći Hrvatsku u svijetu predstavljati najbolje svijetu. Potpuno neopterećen od svega. Moj jedini motiv nakon moje karijere uspješne, znanstvene, poslovne je Hrvatsku učiniti bolje. Moji kontakti u inozemstvu, moje iskustvo će to doprinijeti. Njegovih 5 godina mandata je bio gubitak za Hrvatsku. Ali ja mu i dalje želim svako dobro život. To uopće nije tema. I ja sam vrlo jasno rekao da promjene Ustava nema, niti netko o tome razgovara, niti me netko o tome pita. I to je početak i kraj svega.